Posvetili smo našoj javnosti, a u ovom 100. broju otkrivamo vam tajnu izradbe slikopisnog tjednika u riječi i slici. Novinstvo, krugoval i slikopis, tri najvažnija čimbenika u javnom životu i mišljenju suvremenog čovjeka. Putem brzoglasa, novina i brzojava prima hrvatski slikopis obavještenja o svim važnijim događajima u zemlji. Snimatelji odmah preuzimlju svoje dužnosti.